Poštovane gledateljice i gledatelji, dobro vam večer. Tema večerašnje emisije Dvogled je dobrobit životinja. Neprijeporna je činjenica da životinje zauzimaju važno mjesto u životu ljudi, no također je neprijeporno i da položaj životinja u ljudskom svijetu nije idealan. Štoviše, životinje često iskorištavamo uz najveće patnje po njih, životinje često iskorištavamo za ove ili one ljudske svrhe bez razmišljanja o njihovim pravima, a pogotovo o njihovoj dobrobiti. Stoga se kao jedna važna etička tema nameće i pitanje dobrobiti životinja, životinskih prava, pitanje moralnog statusa životinja, pitanje kojim ćemo se večeras pozabaviti uz čitav niz, tako rekuć, životinskih pitanja koje ćemo spomenuti u razgovoru sa našim gostima, koje će vam predstaviti Tonči. Dobro, poštovani gledatelji, dobra večer i svakako da dok uživamo u blagodatima naše znanstveno-tehničke civilizacije, često puta nismo ni svjesni kako ona funkcionira i dobrobiti koje nam ona daje, trebamo zahvaliti iskorištavanju, da ne kažemo zloupotrebljavanju životinja. Naši večerašnji gosti u emisiji Dvogled etika bioetika su magistar Ivica Šola, kolumnist Glasa Slavonije iz Osijeka. Zatim je tu profesor doktor Nikola Visković s Pravnog fakulteta Sveučilišta u Splitu. I tu je s nama gospodin Domagoj Pintarić iz Udruge Prijatelji životinja. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Viskoviću, za sam početak, pitao bih vas kao pionira kulturne zoologije ili kulturne animalistike kod nas, da nam ukratko opišete položaj životinja u ljudskoj kulturi, povijesni razvoj odnosa između životinje i čovjeka i da nam kažete da li je taj odnos između životinje i čovjeka, između životinje i ljudi, danas drugačiji nego što je to bio prije. Ja bih najprije uputio gledatelj je na jednu izvrsnu knjigu koja je davno već rasprodana, objavljena u nas u periodu 50. godina, Delorova knjiga Povijest životinja. Životinje imaju svoju povijest. Ona se jednim malim dijelom križa s ljudskom povijeću. I to je njihova, uvijek na štetu njih, naravno, i u korist čovjeka. Ko može tu knjigu nabaviti, ona je najbolji uvod prolegomena za ovu našu temu. Nema polja ljudske duhovnosti i materijalnog života u kojemu životinje ne igraju bitno i najčešće zaboravljenu ili od nas nedovoljno osvješćenu ulogu. Prvo je prehrana, industrija, zanatstvo. Donedavno do stjecanja ovih sintetičkih sredstava sirovina, životinska i biljna materija je bila osnovna za sve zanate i za svu industriju. I naravno za našu prehranu. Zatim, vjerojatno povijesnim slijedom ili predpovijesnim slijedom od pećina do poznato je, prva umjetnost je bila umjetnost životinja. Čovjek je najprije slikao životinje. I to vrlo realistički. To znamo, je li, iz francuskih pećina ili iz australskih, afričkih, južnoameričkih pećina. Nije jasno zašto. Neki tvrde da je to oblik religiozne svijesti ili animističke svijesti. Međutim, ima drugi koji kažu i to, ali i estetski razlozi. Životinja je strahovito imponira čovjeku zbog svoje ljepote, svoje dinamičnosti, svoje sličnosti s njim. Čovjek nikada nije od nje kao što se mi danas distanciramo kao sasvim neki drugi rod. Ja? Onda, evo, baš sam malo prije spominjao kolegama ovdje, u svetim knjigama su životinje od početka do kraja, znamo već, od postanja, jel, u postanku imate i golubica i svi parovi životinja. Jel? Lijepe priče o tome, sve do kraja, do Novog Zavjeta, opet puno životinja. I u mitovima kršćanski, srednjovjekovni i tako dalje, ne može religija, ne samo ona zoo religija, recimo animizam, jeli, ili primitivni oblici religioznosti, nego i najfiniji oblici religioznosti ne mogu bez tog sudruga, sustvorenja, ljudskog sustvorenja. Povlačim važnost u postanku. Bog sklapa savez sa čovjekom i sa životinjama. Dva puta. Prije potopa i poslije potopa.
i tako dalje. Onda u umjetnosti, naravno, već sam rekao, i u primitivnoj umjetnosti i sve do najnovije. Naravno, kad bismo se držali samo ove teme, koliko je životinja značajna za čovjeka, onda bismo već upali u jednu etičku poteškoću, a to je antropocentrizam. Pa bismo mogli onda reći... To bi možda bolje bilo ostaviti tako, za malo kasnije tako, i to. Ali ovo što ste vi svakako ovdje iznijeli, da životinja i životinje ipak od početka, od kad pratimo i ljudsku povijest, pratimo na neki način i životinje ga prati. Uvijek je s nama. Naravno, ali mijenjali su se paradigme i to je ovo što vi spominjete antropocentrizam. Ja bih gospodina Šolu pitao, evo na tragu ovog prvog pitanja, ove kulture zoologije, kulture animalistike, što bi vi kao intelektualac, kao i kolumnist, javni pisac na to promišljali? Pa, kada je profesor napomenuo, recimo, taj ambivalentan odnos prema životinji, se čovjek isto vremeni životinji divi u religiji, kroz primitivnu umjetnost, životinja je ujedno čovjeku, barem kada je profesor spomenuo religiju, nekakav ispušni ventil. Pazite, imamo ti jedan termin, žrtveni jarac. Životinja u religiji je bila obožavana s jedne strane, a s druge strane, kako René Girard u famoznoj onoj knjizi Nasilje i sveto kaže, ona je bila sredstvo koju, ubijajući je, kanalizirala se agresija plemena kada naraste, onda ubijemo životinju, tu iza žrtveni jarac. Kroz povijest postoje, po mom sudu, te tri temeljne paradigme, mogu govoriti o etici jer sam se time i bavio, tri temeljne paradigme etičkog pristupa prema životinji. To je predmoderna, ona kršćanska, zatim moderna i ova postmoderna, koja je opet djelomično na tragu je moderna. O čemu se radi? Biblija kaže da je čovjek, da je Bog stvorio raj zemaljski, zemlju i dao čovjeku da ga obrađuje i čuva. Nažalost, iz interpretacije tih riječi razvila se jedna ideologija koja se zvala dominium terre, gdje je čovjek uzeo samo ono da vlada nad stvorenjima, a ne da im služi. Tako smo dobili instrumentalni pristup prema životinji. Životinja se mjeri, njena prava, njena vrijednost isključivo ukoliko služi čovjeku, dakle polazeći od čovjeka. Sa modernom sad, tim novim razdobljem, se ništa ne mijenja. Kod Descartes imamo isti princip. Životinja se tumači ponovno instrumentalno, polazeći od čovjeka. Automata, da. Automat. Tek sa razvojem bioetike mi imamo jedan novi pristup kroz Singera, čak i nevladine udruge. Raste ta svijest, ajde recimo banalno, da i životinja može patiti. Razvija se dakle jedna nova svijest u kontekstu ekologije. No ipak, da vidimo koliko je to, nazovem je to diskriminirajuće nasilje prema životinji, kroz povijest prisutno obratimo se samo kolokvijalno na svakdašnjem govoru. Kad doći da je nešto nisko, bezvrijedno, kako je to? A životinsko, jel? Dakle, vidimo, idemo kad riječ životinsko, zvjersko. A onda i bestijalno. Da, bestijalno. To nešto da govori o prisutnosti, etičkoj prisutnosti životinje u kolektivnoj svijesti. Znate, životinje, što je životinje? Ili kad se želi čovjeka poniziti, kažemo se ga životinje obeštio. Iako bi često puta obolita... Životinja ne umire, ona crka. Tako je. Ona se ne rađa, nego ona se koti. Pa ja mislim da još i u našoj kulturi bismo se sporili oko upotrebe ovih nekih pojmova, odnosno glagola, što spada na koga, da li na čovjeka spada umrijeti, na životinju crknuti. Mislim da tu još pojmovi nisu toliko... Ali ne toliko... samo, kažemo, kolektive svijesti. Pogledajmo Platerovu antropologiju, pogledajmo tri duše. Imamo, na koja je najniža duša? Duše bina, jeli? Onda je sljedeća je životinska duša, jeli? A tek onda dolazi čovjek, ljudska duša. Tu smo na tragu toga antropocentrizma, jeli, koji je, ali da ćemo dotaknuti već sve. Dotaknut ćemo svakako. Sad bih pitao kolegu Pinterića. Naime, ovo je, da nekako kažemo, tlo, jel? Dakle, ovaj kulturno-povijesni pristup problemu životinjstva. No, važnu ulogu u osvješćivanju problema životinja, pogotovo u odnosu prema čovjeku, igra i aktivizam. Jel? Dakle, angažman različitih udruga i grupa koje se bave sa životinjskim pravima. Pa što nam se može reći o tome? Dakle, kako na tom planu stoji kod nas i čime se bave prijatelji životinja, naročito, jel? Prijatelji životinja su nevladina udruga koja je osnovana radi promoviranja životinskih prava, što zbog čega Hrvatska kasni već jako dugo za ostatkom svijeta, gdje je taj pokret prisutan već nekih 20-30 godina. Odnosno, u SAD-u i Velikoj Britaniji su već neki pomaci napravljeni na tom polju, dok kod nas se tek osnivaju ovakve udruge poput naše. Odnosno, mi smo prva, a osnovano je nekoliko društava za zaštitu životinja koji imaju opet neke drugačije principe po kojima djeluju. Hrvatska malo zaostaje, ali u principu približavamo se sve više svijetu, ono, s zapadnim trendovima. Uh-huh. A čini se da postoji ta neka razlika u području tog